Prošle godine smo prvi put odlučili organizirati Brodetijadu i to se pokazalo zaista kao iznimno uspješan događaj koji na neki način čak ove godine nismo morali posebno ni pozivati ekipe zato što smo imali toliko upita i zanimanja da smo morali ljude i odbijati na kraju. Mogli smo ih imati možda i duplo više. Biće jedno iznimno zanimljivo natjecanje sa dosta poznatih ljudi, sa ponešto poznatih kuhara i to nas posebno raduje što se baš pravi profesionalci na neki način su se odlučili izložiti i pokazati svoje znanje i svoje umijeće kuhanja zajedno sa ljudima koji neki od natjecatelja možda nisu nikad kuhali bude, koji će sutra biti. Znači jedno zaista šaroliko društvo, bit će 16 ekipa plus jedna ekipa koja je izvan konkurencije i ta ekipa neće kuhati brudet od ribe, nego će kuhati brudet od žaba. Dakle, svaka ekipa plaća kotizaciju od 200 kuna. Udruga će im se zahvaliti na način da smo im pripremili što pregača i majica. Mislim da treba još jednom naglasiti uistinu učinjenicu da nam ova gosta dolazi ekipa Zaklade Nora Šikovi, i to dolazi od Osta Mlačana, Atana Sovska koja je osnivač i druge. Sama je poželjela doći, s nama je u dogovoru. To je samo najava jedna puno jače priča koja tek slijedi. Dakle, udružili smo se svojevrsno zajedničku ekipu sa tamo zapravo, ali nećemo sada ovo pretjerano govoriti o tome. Još jedna stvar koju trebamo naglasiti, imamo sudca manifestacije, to je Kristijan Ivančić. Za one koji ne znaju, čovjek koji ga zna za sebe kuha, odlično kuha, a ako ga nipo ćemo ne znati, onda biste ga trebali znati kao vlasnika dva legendara voločanska restorana, Tranerka i Verano. Dakle, on je glavni kuhar akcije i proglasit će najbolje brudetaše. Nam počeo dolaziti, pozvali smo ih negdje oko 16.30, ne treba ranije, jer ove godine, za razliku od prošle, sve ekipe čeka očišćena riba. Kiki je riješio sa dobrim ljudima s tržnice, odnosno iz ribarnice koji će nam očistiti ribu, dakle bit će lišeni tog posla. Negdje oko 17 sati će u stvari uštediti baš kuhanje, isto tako to traje, ne znam, 2-3 ure, ali mi planiramo kao i negdje oko 20 sati početi dijeliti, odnosno prodavati hranu. Cijena porcije brudeta sa 2 decilitra vina, crnog ili bijelog, je 30 kuna. Građani koji inače vole ovo mjesto, koji vole kantridu, koji vole ovaj morski prasac, ali i koji podržavaju humanitarni rad i sudjeluju sami njemu, podazovu i priključe i učinu tu manifestaciju lijepom i dostojanstvenom, ali i što uspješnijem da bi prihod za humanitarne svrhe za djecu bio što veći.